cai, mole. Kaj ti je čudno kaj je cigan u traktoru? Tebi to čudno? A gledaj, ja ću reći na stvar. A mi smo cigani u traktoru, to jest mi, Romi, smo u traktoru godinama. Ovaj traktor je izmislio Walt Disney da pitamo šta je situacija sa seljacima u Hrvatskoj. Zato se sad ću ja paliti traktor da pitamo šta ljudi misle o Josipu Grišiću, sadašnjem predsjedniku HSS-a. Ajde, idemo pitati šta ljudi misle o njemu. A još da pitaju kakva je razlika između seljaka u gradu i na selu. Sad ćemo vidjeti kakva je razlika seljaka u gradu i na selu. vidjet ćete sada. Ne. Ajde, Bog. Ajde, jebis. Moram raditi, burac, Bog. Pasolje! Gdje je prva? A gdje je druga? A treća? Jebe, ti mač ne mogu reći. Što da ga sporo ide? Pa sporo ide! Jumbo! Eke cigan u traktoru, eke burac! Ovo je moja boja ciganska, prijatelju! Ovo je crvena boja! Kurafte tehnologija. Ovo je ručni rad. Koga jebe? Nemo će. Dobre. Šta ti misliš o Josipu Grišiću? Da li će nam biti bolje kad on dođe ili loše? A znate, a vi jedna ima knjiga... Ovaj iz Seljak, kak se zove? Pa Seljački savez. Ne, Seljačka stranka. Pa to ti je savez. Znate, to je pokret. To je pokret Seljaka. Od kopača ništa. Kopače trebaš naučiti. Da. I dati im tehniku, oni ne znaju tehniku. Dati im motiku, tako, neka kopaju. Tako. A ne, ono, odijelo i sad... Odijelo, krvate, pa, jače. Zvijezdice, da. Nema. Da ne ti seljaka u odjelu. On prva seljak mora ASS. A se vidiš da li znaš kopat? Ne znaš. Ali li znaš? Ostupi. Ne znaš li kopat vani stran? Vani stran. A ne, a vidjet ćeš Pristrića. Obući odjelo i sad on na televiziji. Evo me, a? Ajde. Ma molim. E, jadna smo mi zemlja. Neka se trude,
neka je jakost, um da pobjedi. Um da pobjedi? Um da pobjedi. Kod koga? Kod seljaka? Pa nema šanse, seljaka su oprali čovječ, koji će kurac. Ukriješ mikrofon, zovi. Seljaka su oprali. Svi će seljak? Kaže Slavonija. Gledaj, kaže, ej, sad Slavonija uništila. Koji su to u Slavoniji to plaćali? Da, nisu možda seljaci uništili. I sad to oni Slavoniji došlo, neće dobro, gdje da prodali ovdje da šere. Neko djebu. Neko dobro, djebu, jesi ti seljak ili nisi? Pa recim, Tarzan. Tarzan, jesi ti seljak ili nisi? Ja sam uvijek hodao pješke. Pa pitan te, ne bez aviona, bez aviona. Da li si ti seljak ili nisi? Molim? Da li si ti seljak ili nisi? On je intelektualan. Ne mogu to pravi. Ne, on je gusare. Ne, ma, ti si malo za kasnije. Jedno stvaranje. Da. Od sela se grana. Jedna kula. Kako misliš, je? Selo se šili, pa postaje grad. I postane to ko Kozarin bok. Ko trudnica. Kozarin bok. To se širi, pozdrav je po Kozarin bok. I šta da mi poručimo Prištiniću ovom iz seljačkog pokreta? Nemo se, da, seljačka stranka, nemo poručiti. Tako i HDZ, šao sam. HDZ je bio pokret i seljaci su pokret. Tek sada će se oni pretvoriti u stranu. E sad ćemo vidjeti gdje kuje. Dobro. Da li ti misliš da Prištinić zna kopati i orati? Treba mu da pa ga malo na gleda stručnja. Treba ga na test, jel? Ne, na test. Dobro, dobro, Željko. Ko je bio veći gospodin? Zlatko Tomčić ili Josip Prištinić? Ma nije. On ne zna beštek držat. Nije. Šta ne zna držat beštek? Ma ne zna. Ko si nama? Pa ne hvala se tu veselim ljudima. Pa ne zna, ti njega pošalji gdje je nepoznat i pusti ga solo. Pa ne zna već je način. Ne zna, nije prošlo jadno. Jeste vi čuli za Prištića, predsjednika HSS-a? Znate ko je to? Seljak! Ne zna. Zna za Tomčića, ali ne zna za Prištića. Buras, čekaj da pitaj samo nešto, majke. Daj ti reći meni ovako, ali nije zemate, ozbiljno pitanje, kuneti se. Šta ti misliš o ovom predsjedniku, Josipu Prištiću, predsjedniku HSS-a? Ne poznam ga. Pa predsjednik HSS-a? Pa kaj ja znam. Jesi ti seljak, nisi? Ne. Kaj si ti? Glaski seljak.